Jako Puljić, novi igrač Poljske Jagiellonije, jako je ovo došao taj trenutak rastanka, kakav je osjećaj sad kad napuštaš Rijeku? Pa ovdje sam proveo 2,5 lijepe godine, jedno lijepo iskustvo. Stvarno od prvog dana sam se osjećao sretno, svi su me dobro prihvatili. Naravno da je teško kad se rastaješ, zahvalio bih svima u klubu, od prvog do zadnjeg, svim igračima i želim im sve najbolje u budućnosti. Odigrali ste puno bitnih utakmica, osvojili neke trofeje, šta ćeš ti pamtiti iz cijelog tog perioda provedenog u Rijeci? Pa cjelokupna priča ova u Rijeci je bila super i sigurno gol Milano i osvajanje kupa će ostati u mom srcu za uvijek. I na kraju jedna poruka navijačima? Pa ništa, eto da želim susreću igračima i navijačima, da se što više raduju i da što bolje rezultate ostvaruju. Hvala ti puno i sretno nastavku karijere. Hvala.